Ovo je priča o Izaku Perlmanu. Rođen je 1940. u Tel Avivu u Izraelu. Bio je doista neobična beba. Kad god bi začuo glazbu, zatvarao je oči i mahao ručicama kao da svira violinu. Violinu je doista počeo svirati u trećoj godini. U četvrtoj je obolio od dječje paralize i od toga više ne može hodati. Srećom, ruke su mu ostale zdrave. Živio je za glazbu. Dana je provodio vježbajući. U 13. godini pobjedio je na natjecanju mladih violinista i osvojio glazbeno školovanje u Americi. U Americi je brzo stekao slavu. Kritičari su ga hvalili, a publika voljela. Na početku jednog koncerta, već nakon prvih nekoliko taktova, pukla mu je žica na violini. Publika je očekivala da će maestro promijeniti žicu ili da će uzeti drugu violinu. Ali Perlman je samo dao znak dirigentu da ne prekida i nastavio je svirati na preostale tri žice. Improvizirao, dodavao, prekrajao, prekomponirao glazbu, zvučalo je čudesno lijepo. Mekše i strastvenije od svega što je ikada prije odsvirao. Cijelog sebe je u njom stvaranje glazbe. Publika je plakala od zavrća. Na novinarsko pitanje zašto je odlučio nastaviti koncert samo s tri žice, nasmiješio se i odgovorio. Pucanje žice shvatio sam kao izazov. Znao sam da bi na četiri žice odsvirao odlično, ali samo s tri. S tri žice je bio izazov, a ja sam umjetnik i volim izazove. Mi u životu nemamo uvijek sve četiri žice. Treba naučiti da s onim što imamo učinimo najbolje što možemo.